je sve rečeno. Pa ja neću sad puno o politici, nego ću malo ličnije govoriti. Prije 1,5 dana, kada sam ušao u priču sa demokratama, mnogi su me iz mog okruženja pitali, a šta će ti to? Ja sam im odgovarao, pa vidite, ako ništa drugo, moći ću sutra svojoj djeci da pričam kako sam imao 28 godina i kako sam bio dovoljno hrabar da ostavim sve, da probam nešto da promijenim. Večeras, kada smo se sreli, nakon bezbroj kilometara i nakon bezbroj radnih sati, nakon ovih 1,5 dana, ja sam siguran da ću tim budućim ljudima pričati kako sam nekada imao 28 godina i kako sam bio dovoljno hrabar da sve ostavim i da sa svim ovim ljudima promijenim Crnu Goru. U nedjelju večer promjena i pobjeda kreće iz Kotora preko Budve do Podgorice kroz cijelu Crnu Goru. Pobjeda, živjeli!